Naš standardni nosač fleksibilnog vratila ima promjer od oko 45 cm, odnosno 18 inča. Odličan je za nošenje jednog vratila možda do 30 metara ili 100 stopa vašeg vratila debljine 5/6 ili 1/4 inča, što je 6 ili 8 mm. Ali što se događa kada počnete nositi veća, duža i teža vratila? U tom slučaju nošenje većeg vratila poput tog postaje pomalo teško. I zato imamo nosač za teške uvjete rada. Očito je da je nešto širi u promjeru pa može nositi teža i više vratila. Ali podizanje toga i stavljanje u vaš kombi bit će prava gnjavaža. Zato smo napravili malu ručku sprijeda koja ima ugrađen valjak, a straga između kotača imamo još jednu ručku. Ovo se koristi za podizanje nosača na stražnji dio vašeg kombija, tako da ne morate koristiti vlastitu tjelesnu težinu kako biste podigli cijelo vratilo i stavili ga u stražnji dio kombija. Sve što trebate napraviti je iskoristiti polugu i zarolati ga na mjesto. Unutar toga ima i drugi držač za vratilo koji će vjerojatno držati oko 15 metara ili 50 stopa vašeg inča ili 5/16, što je 6 ili 8 mm. I da, to je cijela poanta. Hvala što ste gledali.